došao je dan ili godina kada ću prekinuti svoju sportsku karijeru. Definitivno moram reći da je došlo prirodno, upravo onako kako treba. Moje tijelo više ne može te napore izdržati, ali isto tako ne mogu biti na nivou na kojem sam bio čitavu svoju karijeru i gdje sam gotovo 20 godina vrhunski sportaš prve kategorije i to je jedino ono što me zanimalo i sigurno si ne bi dopustio da na kraju budem onako, ajmo reći, nekako loš ili da ne mogu biti dovoljno dobar, ali isto tako moram reći da ovaj prestanak moje profesionalne sportske karijere kao gimnastičara je došao u nekakvom najprirodnijem trenutku da sam sretan, zadovoljan i da nisam tužan. Naravno da je to jedan korak, jedan zaokret u mom životu, ali već dosta ranije ostvarujem se i u poslovnom smislu i u obiteljskom smislu i u svakom drugom, tako da moram reći samo da ću imati više vremena za neke druge stvari za koje nisam imao kroz karijeru, a to je svakako hobi, gdje veselim se povratku na nogometne terene i na malo nogometni teren gdje ću svakako sa svojom ekipom sigurno jednom, a možda i više puta tjedno posjećivati i rekreirati se. Ostvario sam dosta toga u sportskoj karijeri, ali moram reći da sam prije svega ponosan i zadovoljan što je jedan ne tako talentirani za gimnastiku klinac, ali jako vrijedan, što su mi moji roditelji svakako usadili u mom odgoju. Jako vrijedan klinac je izvukao gotovo svoj maksimum. Mislim da, i to mi je jedino što mi je žao u sportskoj karijeri, što nisam uspio osvojiti svjetsku medalju, a sigurno sam bio dovoljno kvalitetan i na visokom nivou da sam trebao možda ne jednom nego više puta osvojiti svjetsku medalju, ali to je nešto, ja kažem da je apsolutno zapisano, suđeno i nešto što nisam ostvario, a vjerujem da sam, uvjeren sam sigurno da sam mogao, ali sve ostalo sam napravio više nego što sam očekivao. Jako duga sportska karijera, sa gotovo punih 38 godina prekidam sportsku karijeru, ušao sam u gimnastičku dvoranu sa 6 godina, nisam imao velikih ozljeda, sve su to bile sitne ozljede, jedan samo ozbiljniji prijelom koji me udaljio otprilike 9 mjeseci sa natjecanja, ali sve ostalo je proteklo sa sitnim, manjim ozljedama i moram reći da sam sretan što završavam sportsku karijeru kao zdrav sportaš, kao zdrav čovjek, kao netko ko ima 2 predivne djece, ima posao koji ponovno voli, ostajem u sportu, direktor sam športskih objekata u gradu Osijeku, potpredsjednik sam Hrvatskog gimnastičkog saveza, što mi je jako drago, jer i dalje mogu nastaviti davati svoj doprinos gimnastici kao sportu, jer gimnastika je moj habitus, moj život i tako će to biti do samoga kraja. I to me jako veseli, zato sam jako sretan i ponosan što upravo u ovom trenutku pred osječkom publikom na 15. jubilarnom svjetskom kupu u našem gradu ću se oprostiti od gimnastike kao mog zanimanja.